Zeitgeist pokret okuplja sve kojima je dosta nelogičnog i često nepravednog svjetskog poretka, dugova, kamata, rasizma i spremni su za novi korak u evoluciji čovječanstva. Organizator Z dana u Hrvatskoj Damir Zajić. Ovaj pokret nije politički pokret, znači on ne prepoznaje nacije, vlade, rase, religije, klase ili vjerovanja. Pokret Zeitgeist te razlike smatra lažnima i zastarjelima. Svijet koji danas gledamo, on je pun ratova, korupcije, zagađenja, elitizma i siromaštva. Posebno oštre kritike Zeitgeista odnose se na opći dug i korupciju. Znakovita analiza po kojoj je dug svih vlada u svijetu otprilike 50 milijardi dolara, što ne uključuje masovna kućanska dugovanja. Prema tome ispada da je zapravo u osnovi cijeli svijet bankrotirao. Zaključujemo da je monetarni sustav jednostavno zastario i postao disfunkcionalan. Kako bi o potrebi promjene osvijestili što više ljudi, aktivisti Z dana sutra i kod nas prezentiraju novu koncepciju života na našem planetu. Među 300 gradova u kojima se obilježava taj dan je i Zagreb, skup je u podne na trgu Bana Jelačića. Oni koji ne mogu doći, odgovore mogu naći na internetu.